Dalje, gospodin Lipošćak, izvolite. Replika. Zahvaljujem uvaženi potpredsjedniče, državni tajniče Katić sa suradnicima. Pozdravljam svaki zakonski prijedlog koji ide u poboljšanju, u smjeru poboljšanja i smatram da to i ovim zakonskim prijedlogom uistinu činimo. Naime, i sami ste spomenuli da je više od 30.000 trenutno nezaposlenih na tržištu rada koji imaju završenu samo osnovnu školu i ovim se prijedlogom i njima na jedan način omogućuje ulazak na tržište rada i u ovoj branši. Međutim, ostaje činjenica da su ovi poslovi izuzetno slabo plaćeni, da su potplaćeni i da radnici koji rade na ovim poslovima imaju izuzetno niska primanja, te jednako tako smatram da bi trebalo poraditi i na pojačanju inspekcijskog nadzora samih poslodavaca kako se ne bi dešavalo kako pojedinci, a vjerujte mi takvih situacija na terenu itekako ima, imaju fond sati od 300 sati mjesečno, a koje im se ne može niti u zakonskim okvirima prikazati, niti platiti, niti regulirati. Hvala lijepo.